sportski dana, 80. Kao prvo, da poželim srdačnu dobrodošlicu našem dragom gostu, ambasadoru Republike Hrvatske, Gordanu Bakotinu, na prvoj zvaničnoj posjeti Subotici, i da mu poželim uspješan diplomatski rad u našoj zemlji. Danas smo razgovarali o društvenim i ekonomskim potencijalima Subotice, o položaju naše hrvatske manjine u Subotici, o zajedničnom suživotu svih nacionalnih zajednica na koje smo ponosni u ovome gradu. Također, govorimo i o prekograničnoj saradnji, o mogućnostima gdje možemo zajedno nastupiti ka fondovima EU. Izuzetno srdačan i prijatan razgovor, tim pre što gospodin Bakota je i ranije bio gost Subotice i odavde je poneo lepe utiske. Izvolite. Zahvaljujem gospodine gradonačelniče, nešto je velika mi je čast da kao novi hrvatski veleposlanik ambasador mogu biti u Subotici. Prije dva dana sam predao svoje dokumente vjerodajnice predsjedniku Vučiću i odlučio se posjetiti Suboticu, to bude moj prvi posjet. Ovdje je s nama i generalni konzul, mi ovdje imamo, kao što znate, i generalni konzulat, a evo, zahvaljujući dobroj namjerama i gostoprimstvu gradonačelnika, odmah smo realizirali ovaj susret. Dakle, ja bih zaista podvukao da on sve što je rekao gospodin gradonačelnik, to tako stoji. Sastanak je bio vrlo srdačan i dotakli smo se različitih tema. Mislim da je vrlo bitno gledati na suradnju od Subotice i nekih gradova, posebice Osijeka, sa hrvatske strane u kontekstu jedne europske suradnje, prekogranične suradnje. Mogućnosti fondova su zaista i mogućnosti onoga što može i Hrvatska ponuditi sa svojim iskustvom i članstvo u Europskoj uniji velike. Dakle, mi možemo puno toga napraviti za građane i sa jedne i sa druge strane. I uvjeren sam u potencijale, a čuo sam da će ujedno biti uskoro i sastanak već vjerojatno sutra u Osijeku na tu temu. Naravno da u svemu tome Hrvatska može ponuditi svoje iskustvo gradu Subotici, prvenstveno kada je riječ o izvedbi projekata i korištenju zaista izdašnih fondova Europske unije, i to će biti i nove zadovoljstvo, zadovoljstvo generalnog konzula da nam tu stojimo na raspolaganju. A ja bih želio izdvojiti i drugu temu koju smo razgovarali, dotakli smo se sigurno i ono što je posebice bitno, a to je pitanja statusa hrvatske manjine u Vojvodini, u Srbiji, posebice u Subotici. I ovdje je prepoznato koliko je bitna hrvatska manjina za ukupan život i u području kulture i na području gospodarstva, a također dakle, u političkom smislu. Ja vjerujem da će s vremenom doći do pune emancipacije položaja i prava hrvatske manjine u Vojvodini i u Srbiji. Na tome zajednički radimo i to je na obostranu korist i Hrvatske i Srbije. Nacionalne manjine su naše, zaista i sa jedne i sa druge strane naše blago i nešto što mislim da može biti pro futuro, jedna vrlo čvrsta spojnica Hrvatske i Srbije. Dakle, gospodin gradonačelnik je me danas informirao i o projektima koji se rade u gradu. Zaista sam se uvjerio koliko su to ambiciozni, važni projekti, a ovo je grad kulture i ja želim reći da mi je veliko zadovoljstvo biti u ovom prekrasnom zdanju, posjetiti vaš prekrasan grad i uvjeriti se u to što se sve čini u Subotici i u ovome dijelu Vojvodine i Srbije. Na koncu želim naglasiti kako je sigurno ispred nas jedna intenzivna suradnja u budućnosti između Hrvatske i Srbije i uvjeren sam da će to biti od dobrostajno koristi za građane i sa jedne i sa druge strane, da su tu potencijali veliki i da hrvatska nacionalna manjina ovdje u tom pogledu će imati vrlo važnu ulogu. A također, ono što je naš plan zajednički, ovdje postoji nekoliko radnih skupina za otvorena pitanja. Mislim da neka od tih radnih skupina se nisu sastala godinama i mislim da je pravo vrijeme da počne suradnja na ekspertna između radnih skupina za otvorena pitanja. Tako da, tu su već počele određene suradnje, bit će nekoliko sastanaka već tijekom ove godine između stručnjaka s jedne i sa druge strane. Dakle, i Hrvatska, a uvjeren sam i Srbija, žele početi dijalog i način rješavanja otvorenih pitanja na dobrobit građana jedne i druge zemlje.